Slijedi nam harmonikaš koji dolazi iz Sarajeva. Ima 25 godina, a harmoniku svira od svoje 4. godine. Kroz mnogo godina usavršavanja, Haris se 2019. godine našao u enciklopediji najboljih suvremenih harmonikaša svijeta. Pored toga što je 4 puta državni, ali i 4 puta internacionalni prvak u konkurenciji 20 država. Ovaj mladi harmonikaš se najradije sjeća titule prva harmonika Bosne i Hercegovine, koju je ponio 2016. godine na Iliđanskom festivalu. Dame i gospodo, Haris Kaltak. Thank you.
Thank you.